Daniel Serena operaba en su club empresa. Klub je predstavljen s elementi kojima se vrši brtvenje prostora izgaranja. Njihov zadatak je znači brtviti plinove unutar cilindra, spriječiti prolaz ulja u prostor izgaranja, to je ulje kojim se podmazuje klip i stjenka cilindra kako bi mogli lijepo klizati jedno po drugome, te se sa klipnim prstenima odvodi toplina na stjenku cilindra. To smo već pobliže vidjeli u predavanju vezanom uz sam klip, gdje smo mogli vidjeti da se preko klipnih prstena značajan dio topline odvodi od klipa. Brtvenje klipnih prstena se ostvaruje pravilu sa silom plinova koje se nalaze iznad klipnog prstena, to jest u prostoru izgaranja. Sam klipni prsten ima neko opružno djelovanje, ali to opružno djelovanje klipnog prstena nije dovoljno. Ta sila koja se, kojom se klipni prsten u svom deformiranom obliku oslanja stjenke cilindra nije dovoljna za adekvatno brtvenje. Te se brtvenje ostvaruje na taj način da tlak iz prostora izgaranja vidi se širi iznad klipnog prstena, stišće ga na donji rub utora klipnog prstena i s unutarnje strane vrši širenje klipnog prstena, to je oslanjanje na stjenku cilindra. Što je veći tlak u cilindru, to će klipni prsten bolje vrtiti. Uslijed gibanja klipa, klipni prsten se pravilo je cijelo vrijeme naslanja na donju stranu klipnog utora za klipni prsten, osim u slučaju kada se vrši takt usica, gdje se onda naslanja na gornju stranu. I u slučaju izmjene radnog mijenja također. Klipne prstene možemo podijeliti u dvije skupine, u kompresijske i uljne. Kompresijski služe za brtvenje prostora izgaranja i najvećim dijelom se brtvenje stvari sa prvim kompresijskim prstenom, a uljni služi za čišćenje uljnog filma, to jest za odnošenje viška ulja sa stjenki cilindra i tako se spriječava prevelika količina ulja na stjenkama cilindra i pretjerano trošenje ulja. Jer to ulje se sa gibanjem klipnog prstena u samom utoru pumpa u prostor izgaranja i tako se dio ulja troši u samom procesu izgaranja. Klipni prstenovi su jedan od velikih izvora trenja motora i već smo napomenuli da srednji tlak trenja raste s brzinom vrtnje motora i vrlo malo ovisi o opterećenju, to jest srednja brzina klipa nam je već dobra mjera za to koliko će biti veliki, da se može očekivati veće gubitke uslijed trenja klipnih prstenova o stjenke cilindra. To naravno rezultira sa niskim mehaničkim stupnjem djelovanja kod niskog opterećenja. Uzrok velikog trenja prstenova su veliki tlakovi na prvom klipnom prstenu. Znači, prvi klipni prsten ima najveći udio u trenju koji se ostvaruje na tom dijelu. Najveći pet tlaka se ujedno ostvaruje i na prvom klipnom prstenu, gdje na drugom klipnom prstenu nam ostaje još 20% tlaka koji se mora brtiti. Da bi se ostvarilo što bolje brtvenje prostora izgaranja i omogućilo ostvarivanje većih tlakova u cilindru i tako većih srednjih efektivnih tlakova, veće specifične snage, kod nekih vozila, recimo kod motora koji se ugrađuju u
NASCAR seriju trkačih vozila, klipovi su tako izvedeni da na čelu imaju provrte koje omogućuju još manji pad tlaka iz prostora zgaranja prema utoru klipnog prstena i tako ostvarivanje većeg tlaka iza samog klipnog prstena i naslanjanja klipnog prstena s većom silom na stjenku cilindra. Već smo na početku nešto spomenuli gibanje klipnih prstenova, tu imamo zorno prikazanu sliku gdje nam je prvi klipni prsten veći dio, znači kroz kompresiju i ekspanziju naslonjen na donju stranu utora, a u gornjoj mrtvoj točci gdje se javlja prekrivanje ventila imamo naslanjen na gornji rub utora klipnog prstena. Razlog tome su relativno visoki tlakovi koji se javljaju. Znači i tijekom kompresije imamo tlak koji potiskuje klipni prsten da se naslanje na donju stranu utora, te naravno kad imamo ekspanziju, tu naročito su visoki tlakovi. Znači naravno ovisi o procesu izgaranja koji se odvija u cilindru, ali to su tlakovi oko stotinjak bara kod otovih visokoturažnih motora, kod otovih motora koji su znatnije opterećeni. Tek znači, kod izmjene radnog medija gdje imamo ispuh prekrivanje ventila i usis, tu nam se javlja znači, podizanje prvog klipnog prstena i oslanjanje na gornju polu. Tom gibanju klipnog prstena se može dogoditi pumpanje, to jest prepumpavanje ulja sa klizne plohe na cilindru u prostor izgaranja. I tu se onda javlja formiranje gareži. Kod drugog i trećeg klipnog prstena tlakovi kojima se potiskuje klipni prsten prema donjem osloncu u utoru klipnog prstena je znatno manji, pa možemo vidjeti značajnije lepršanje tih klipnih prstenova. Kod uljne karike tu su presudne viskozne sile. Znači za ovaj profil kako će se podizati i spuštati i gdje će se naslanjati treći klipni prsten, u velikoj mjeri su zaslužne viskozne sile trenja u mazilnom filmu između cilindra i samog klipnog prstena. Na ovom slajdu se dalje govori o aksijalnom gibanju, to jest osciliranju klipnog prstena u utoru u klipu. Ovdje vidimo primjer dizelovog motora s komorom i aksijalnom gibanju njega za dvije radne točke. Kod niskih brzina vrtnje prevladava utjecaj sile trenja, pa shodno tome se i kod niži brzine vrtnje javljaju i drugačiji malo profil podizanja i naslanjanja klipnog prstena. Kod prvog klipnog prstena možemo primijetiti da naravno takt usisa naslonjen je na gornji rub utora gdje ga drži i sila trenja uslijed gibanja prema donjoj mrtvoj točci. Uslijed kompresije sila plinova pritiskuje znači prsten prema donjem rubu i tu imamo cijelo vrijeme, pošto nam tlak je značajno raste i mijenja se cijelo vrijeme držanje klipa u tom položaju, gdje u jednom trenutku tih nižih brzina vrtnje među tlak koji se nalazi između, znači tlak koji se formira između prvog i drugog prstena uspred propuhivanja i naglog rasterećenja gornjeg prstena dolazi do podizanja, to jest odizanja prvog klipnog prstena od donjeg naslona u utoru klipnog prstena. I dalje sve ide kako je očekivano. Kod većih brzina vrtnje i kod većeg opterećenja možemo primijetiti da to nije slučaj.
Znači, bitno je uočiti da kod dizelih motora visoki tlak u cilindru je u praznom hodu, pa stoga su ta odizanja mala. Problemi koji se mogu javiti kod ključnih prstenova su koksiranje ulja i treperanje. Ti problemi sprečavaju funkciju ulja, to jest smanjuju efekt brtvenja koji se ostvaruje na klitnom prstenu. Koksiranje se događa na način da ulje dođe, znači da se prepumpava ispod, znači klipova koja je prikazana na slici, dolazi u gornji prostor gdje vrući plinovi i vrući prostor izgaranja koksiraju to ulje. Ulje blokira klitni prst na određenom položaju i on više ne može vršiti brtvanje jer tlak je blokiran prilaz povećanog tlaka iz prostora izgaranja prema stražnjoj strani klitnog prstena i ne vlada adekvatna sila na prijanjanja klitnog prstena na cilindar. To se rješava sa samim oblikovanjem klitnog prstena jer to je posebno nepovoljno ponašanje, posebno nezgodno je pojava to kod dizelovih motora, pa se taj problem onda rješava sa adekvatnim oblikovanjem klitnog prstena koji spriječava pojavu koksiranja. Pršanje je druga nepovoljna pojava i to je pojava da prsten ne leži ni na gornjem ni na donjem rubu utora klitnog prstena. Uzrok je taj da je rezultirajuća sila na prsten jednaka ili je bliska nuli. I javlja se kod otovih motora pri malom terećenju i velikim brzinama vrtnje gdje su nam inertske sile značajne, a kod malog opterećenja su nam sile plinova u cilindru male, te se još kod takvog brzog gibanja klipa javljaju povećane sile trenja uslijed hidrodinamičkog ponašanja unutarnjeg filma na kojemu pliva klipni prsten tijekom svog gibanja u cilindru, te dolazi do pojave, znači, takvog prepršenja, to je neoslanjanja klipnog prstena. Rezultat je da prsten ne mrtvi i plinovi prolaze u kućište motora i rezultat je biti pad snage motora. Prsten možemo vidjeti na primjeru ovdje prikazani dijagram gdje imamo ovisnost srednjeg efektivnog tlaka u brzini vrtnje kod otovog motora 1,8 litra i 4 ventila po cilindru, gdje pri povećanim brzinama vrtnje možemo vidjeti povećano propuštanje. Znači, ove linije iza linije su krivulje konstantnog propuštanja koje predstavljaju litre u minuti. Znači, koliko se produkata izgaranja propušta u prostor izgaranja u trenutku. Pršanje klipni prsten je vidljivo ovdje kod 6000 okrte minuti i to čak i u praznom hodu. E, koje su sad mjere kako suzbiti pojavu propuštanja? Pa jedna od mjera je da se poveća bočna zračnost u utoru klipa, znači to je ova zračnost između klipa, znači unutarnje strane utora klipa i brida i unutarnje strane klipnog prstena, gdje se onda poveća, smanji se u biti pad tlaka od prostora izgaranja u prostor pomoću kojeg se ostvaruje dodatna sila brtvenja zbog sile plinova i imamo veću silu naslanja. Onda postoje isto protore pršajuće skošenje opuštenja donjeg ruba plamenog pojasa koji to omogućuje. Povećanje volumena procijepa između prvog i drugog prstena je još jedna mjera i
to su biti mjere s kojima se pokušava smanjiti pršanje klikne prste. Neki uobičajeni oblici kliknih prstena koji se koriste kod motora s unutarnjim zgaranjem koji su ugrađivani na motore osobnih vozila su, evo na primjer od ovog motora, prvi klipni prsten je od čelične trake napravljen sa bačastom tarnom plohom i mitran i visine je oko u pravilu 1,1 mm, u ovom primjeru 1,2 mm. Druga karika je takozvana minutna karika s nosom, karika koja ima iskušenje, ima ovaj nos koji ujedno služi i za struganje ulja sa cilindra, znači pomaže u nekle trećoj uljnoj karici. Visina je 1,5 mm i napravljena od standardnog sivog lijeva. Znači u pravilu karike su prije sve bile rađene od sivog lijeva zbog njegovih dobrih kliznih svojstava i zadovoljavajućih mehaničkih svojstava što se tiče čvrstoće. Treća karika je najviša, 3 mm visoka, i to je trodjelna karika u ovom slučaju gdje imamo čelične trake s lamelama s kromiranim tarnim plohama ili imamo mitranu odstojne lamela s oprugama i znači mitrane odstojnom lamelastom oprugom, to nam je u ovom prosjecu biti nalazi opruga, a sa svake strane se nalaze nitrane čelične lamele. Sljedeći primjer je primjer dizelovog motora, također za osobna vozila, gdje kao prvi klipni prsten imamo nešto viši klipni prsten koji je asimetrično bačast i pravokutnog je presjeka, slično kao kod otovih motora, te ima oštre donje rubove. Za veće opterećenje se obično koriste ljevani materijal, tako u ovom slučaju koristite perlitni ljev koji je lepovan sa svih strana. Te je na površinu gdje se ostvaruje trenje galvanski nanešen tvrdi keramički krom. Kod više opterećenih dizelovih motora, gdje kako bi se spriječilo pojava koksiranja ulja, koriste se obostrane trapezne karike, nešto su više. Znači, ovo je bila recimo alternativa u odnosu na ovu prethodno opuštenu kariku. Također asimetrično bačaste tarne ploke s oštrim donjim rubom i od perlitnog ljeva te također lepo i nanešen je tvrdi krom na tarnu ploku. Druga karika je 2 mm visoka karika s negativnim skošenjem i s unutarnjim skošenjem od poboljšanog sivog lijeva. Treća karika je također od lijeva, u ovom slučaju standardnog sivog lijeva, 3 mm visoka. Profilno brušena je tarna ploha, a unutri se nalazi cilindrična opruga koja je kraj motan na manji promjer kako bi se mogao osloniti na drugi kraj opruge i ta opruga ujedno daje određeni dio, određeni iznos radijalne sile oslanjanja klipnog prstena na stjenku cilindra. Tu su nam navedene uobičajene izvedbe klipnih prstenova, nažalost sve je tu na njemačkom izvedeno, ali postoje literaturni izvori gdje se može naći hrvatski izrazi kao što je tehnika motornih vozila, ali ako vas to zanima, možemo s vremenom ću to prevesti, jednostavno nisam stigao to do sad napraviti. Uobičajeni klipni prsteni su pravokutni, onda skošeni, trapezni, jednostrani trapez s unutarnjim skošenjem s gornje strane, s unutarnjim opuštenjem s gornje strane, s unutarnjim opuštenjem s donje strane. Ove gornje tri karike se uglavnom četiri se koriste kao prve klipni prstenovi. Ovaka skošena je razlog je tako skušenje dovođenje brže razrađivanje motora. Znači kad imate novi motor, onda da bi se brže razradio motor, da bi se sve
svi dijelovi doveli u stanje da tolerantski se dobro poklapaju u sklopu, onda izgleda klitnog prstena je često ovakva. L karike su kompresijske karike koje se često koriste kad dotaknu motore, omogućuju bolje prijanjanje, to jest veću površinu preko koje djeluje sila plinova na tijekom brtanja. Uljne karike, imamo ih minutne kakve tu možemo vidjeti, koje se koriste kao drugi klipni prsten, te jednodjelne ljevane. Ovo su uglavnom jednodjelne, tu imamo više dijelne koje mogu biti izvedene iz profiliranih limova od opružnih čelika ili su ljevane sa oprugom koja definira silu, u stvari koja povećava silu naslanjanja klipnog prstena na stjenku cilindra. Spojevi klipnih prstenova, tj. Procijep, može biti različitog oblika. Može biti ravan, može biti skošen, može biti preklop, može biti u obliku, može biti zakošen u obliku nekog valjanog profila, skošen, zatim zabravljen. To su oblici kakvi se javljaju kod četvrotaknih motora, ali kod četvrtaknih motora je najčešće ovakav oblik, znači ravni oblik. Ovo je kod nekih većih motora i u daljnjoj bližoj povijesti se koristili ovakve oblici. Dok kod dvotaktnih motora, da bi motor obavljao dobro svoju funkciju, klipni prsten se ne smije zakrcati, njegova pozicija mora biti fiksna da ne bi uletio slučajno u kanal za ispiranje cilindra i da ne bi tako došlo do loma. Te onda spoj, to je čela klipnog prstena, su tako napravljene da između njih stane jedan svornjak koji ih drži u poziciji. Tamo možemo vidjeti unutra je ostavljen prostor za taj svornjak, tu je procijep dovoljno velik da između može stati svornjak i tu su rubovi lijepo obrađeni u obliku kružnice, tako da može naći cilindrični profil, tako da se može lijepo smjestiti svornjak. Tarne plohe se obično tretira još nekim dodatnim premazima kako bi se povećala trajnost i kako bi se povećala trajnost svih sklopova, pa tako ploha se ili galvanski tvrdo kromira, čim se dobiva ploha značajno povećane otpornosti na trošenje na koraziju, te su kod takih ploha tragovi nagorijevanja znatno rijeđi, a ujedno takve kromirane plohe povećavaju trajnost i ostalih klipnih prstena koje je to riješeno, recimo na prvom klipnom prstenu, gdje tu imamo podatak da trošenje paketa se smanji za 30%, a trošenje cilindra za 50%. C i B su klipni prsteni gdje je na tarnu plohu nanešen svoj molibdena. Molibden je zgodan iz toga što mu je talište vrlo visoko i porozne strukture i dobrih je mazivih svojstava. Tako da imamo nizak koeficijent trenja na tom mjestu i njegova svojstva se ne degradiraju zbog visokog tališta. Primjenjuje se, znači, zbog velike otpornosti prema nagorijevanju, nanosi se plazmom, znači vrućim prskanjem plazme u poseban žljeb koji je, tu se nažalost ne vidi, ali je na tokar na samom klipnom prstenu. Ili na samu tarnu plohu se nanosi. Takav postupak nanošenja plazmom omogućuje stvaranje metalnih ili keramičkih slojeva, znači visokog tališta koji su otporni na trošenje i omogućuju veliku trajnost klipnim prstenom. Znači, još jedan bitni element je oblik tarne plohe. Može biti bačvast, može biti asimetrično bačvast i optimirana izgleda asimetrično bačvastog oblika koji ima određeno skošenje. Znači, to se očituje kroz određeni stupanj tehnološkog razvoja. Ovaj zadnji C oblik je vrlo zgodan, jer to skošenje od 3%
koje ovdje vidimo sa gornje strane omogućuje da se u biti klitni prsten malo rastereti od sile plinova koje djeluju s unutarnje strane. Na taj način se smanjuje visoki površinski pritisak na cilindar, čime se ujedno poboljšava, to je spriječava prodiranje uljnog filma na cilindru ispod karike u prostoru s donje strane. Jer u biti gibanjem klipa prema dolje ulje se neće strugati u prostor sa stražnje strane klipa, nego će prelaziti preko, to jest čelo klipa će plivati na tom višku ulja, manje će ga se strugati u to klipa. Način montaže klipnih prstena se prvenstveno vrši specijalnim alatima za to, pošto klipni prsten, većina njih je u velikoj mjeri imamo koji su od sivog lijeva, a sivi lijev je po svojoj prirodi dosta krhak, onda treba vrlo paziti sa klipom montaže takvih klipnih prstenova. Za to se koriste posebna plješta koja možemo vidjeti tu i uvijek je bitno provjeravati zračnost između čela klipnog prstena koja je u pravilu oko 0,3-0,2-0,3 mm, ovisi o radnoj temperaturi motora, ali u pravilu je to ta vrijednost. Jer ako ta zračnost ne bi bila odgovarajuća, recimo da je premala, problem je taj što onda uslijed toplinskog širenja klipnog prstena čela će uprati jedno u drugo i klipni prsten će se tako raširiti da će se zarinuti, tj. Mogao bi zaribati u cilindru i tako uništiti cijeli klip. Druga krajnost je ako je ta zračnost prevelika, ima preveliko propuhivanje i velik gubitak snage. Radijalni tlak koji je, recimo to tako, ugrađen u sam klipni prsten tijekom njegove proizvodnje ovisi o njegovoj namjeni, znači profil tog radnog tlaka. Recimo kod četvrtaktnih motora, otovih, profil je ovakvog oblika, dok kod dizelovih motora oblik je ovakav. Razlog je što ovakav profil tlaka spriječava lepršanje klipnog prstena pri visokim brzinama vrtnje, dok kod nižih brzina vrtnje, kakve vladaju kod dizelovih motora, znači oni se ne vrte preko 3000, preko 4000 okrata u minuti, nije potrebno da rubovi se naslanjaju tako povećanim tlakom na spinku cilindra, jer pojava lepršanja je znatno manja vjerojatnost je pojava lepršanja kod dizelovih motora. Kod dvotaktnih motora ne smiju krajevi klipnog prstena ući u kanal za ispiranje cilindra. Znači, bio to ispušni kanal, bio to usisni kanal, iz tog razloga je napetost u klipnom prstenu takva da na krajevima ne vlada nikakva unutarnja okružna sila. Tipični materijali koji se koriste za izradu klipnih prstena su različiti tipovi ljevova. Znači, u njima su perlitni koji može biti pobušan ili nisko legiran. I možemo vidjeti da su mehanička svojstva tih materijala poprilično dobra. Nemojte da vas zavara ova oznaka, to bi trebalo biti sigma. Znači, ovo je trajna dinamička čvrstoća. Jer perlitni ljev ima prilično visoku trajnu dinamičku čvrstoću i koristi se za klipne prvi i drugi klipni prsten kod dizelovih motora gdje imamo visoka opterećenja. Zatim imamo temper ljev koji je u pravilu legiran, on se koristi kod dizelovih otovih motora za drugi klipni prsten i siv ljev koji je vrlo rasprostranjeno se koristi od tamo početka primjene korištenja motora s unutarnjim izgaranjem gdje imamo poboljšani legirani, nisko legirani, perlitni, nelegirani, perlitni. Imamo raspon različitih mehaničkih svojstava i koristi se za drugi i treći klipni prsten i kod otovih i kod dizelovih motora.
Dalje, na ovom slajdu možemo vidjeti kako se mijenja udio materijala koji se, u stvari kako se mijenjali materijali koji se koriste za OTO motore za prvi i drugi klipni prsten. Kod, znači 85. imali smo od svih proizvedenih vozila, 20% je bilo od sivog lijeva ili 80% od perlitnog, a nijedan od čelika, dok se 2005. slika drastično promijenila, imamo samo 10% klipnih prstena napravljena pritom lijeva, većina je od čeličnog lijeva. Kod druge, drugog klipnog prstena, povećao se značajno udio sivog lijeva s povećanom otpornosti na habanje. Nadalje možemo vidjeti da se, evo, na primjer OTO-ih motora drastično smanjila visina klipnog prstena, na primjer prvog i drugog klipnog prstena, gdje se ujedno smanjuje i značajno, koliko je značajno, smanjuje se u svakom slučaju masa klipnog prstena i ujedno masa oscilirajuće mase u klipnom mehanizmu. Tu možemo vidjeti oblike klipnih prstenova koji se koriste danas i koje su im prednosti, kakve su im vrste toplinske obrade, to je prevlaka. Znači, kod standardnih se koriste, kod standardnih motora se koriste uglavnom nitriranje, no kako bi se što više smanjilo trenje, koristi se dijamant koji ima svojstva, ispričavam se, ugljik koji ima svojstva dijamanta. Znači, primjenjuju se preslake sa kojima je moguće ostvariti manje trenje na tarnom spoju i ujedno se smanjuju i tangencijalne sile kako bi se smanjili mehanički gubici koji se javljaju na klipnom prstenu. Te daljni razvoj, stvari razvoj u kojem smjeru ide, je da se optimira sam oblik prstena kako bi se lakše prilagodio za obljenju cilindra, pošto cilindar ne predstavlja idealni cilindar, idealni cilindrični oblik, nego ima neka odstupanja. I da bi se ostavilo što bolje vrtanje, klipni prsten se mora što bolje prilagoditi profilu cilindra. Tako se poboljšava nalijeganje cilindra i smanjuje se potrošnja ulja, što je uvijek dobro. Evo, to bi bilo to za danas. Nadam se da ste uspjeli sve dobro pratiti, da sam ja donekle to sve dobro ispričao. Za bilo kakva pitanja možete se znači javiti preko foruma. Za neku dodatnu literaturu koja se koristila tijekom izrade ovih prezentacija možete vidjeti ovdje na ovoj listi. Ako vam bude potrebna, samo se javite meni, vidim da se neke stvari i ponavljaju, pa ćemo nekako ustupiti tu literaturu. Eto, hvala za danas.